ravnina, krenuli su sve od Livna. Krenuli su za sudbinom, lijepom našom domovinom. Naviklo je srce moje na ravnice Slavonije. Al pamtim porijeklo svoje, krv mog dide u meni je. Hej zemljaci, zapjevajmo staroj majci. Mada sad daleko mi smo, zaboravili je nismo. Hej limnjaci, hej zemljaci, ponosne i svete krvi. Kad se puca, kad se slavi, mi smo uvijek bili prvi. Hej limnjaci, hej zemljaci, ponosne. Naviklo je srce moje na ravnice Slavonije. Al pamtim porijeklo svoje, krv mog dide u meni je. Slušaj i pamti sine moj, otišao sam davno, pratile me laste, od tada mi cvijeće bez trnja ne raste. Od tada mi cvijeće bez trnja ne raste. Na kamenu rođen, da me zvijezde griju, odnesi me sine. Na kamenu rođen, da me zvijezde griju, kupala me mati, gdje vukovi piju, tamo gdje su vjenac isplele planine, tamo kada zaspem, odnesi me sine. Pričat ću ti priču o zemlji didova, ti je sinu svome jednom ispričaj. Odakle ti ime i kojeg si roda, koliko je sine koštala sloboda. Koliko je sine koštala rođen, da me zvijezde griju, kupala me mati, gdje vukovi piju, tamo gdje su vjenac isplele planine, tamo kada zaspem, odnesi me sine. Na
kamenu rođen, da me zvijezde griju. Kupala me mati, gdje vukovi piju, tamo gdje su vjenac isplele planine. Tamo kada zaspe, odnesi me sine. Tamo gdje su vjenac isplele planine. Tamo kada zaspe, odnesi me sine. Moja ljubavi se sjeti zvon.
gnjezdo svila. Sokolice moja, ljubavi se sjetim, svom sokolu ponovo doletim. Sokolice moja, ljubavi se sjetim, svom sokolu ponovo doletim. Srce tamo vuče, samo jedan je
dom, godine me uče, korake svojih predaka pratim, slobodnije dišem, kad se kod nas vratim, kad se kod nas vratim. Idem priko polja, po prašnjavom putu, do mog dobrog kuma, na rakiju ljutu. Dim iz naše kuće, vidim ispod brijega, suze moje majke, čistije od svega, čistije od svega. Među svojima, među svojima, tu me pozna svako, nešto je u nama i divlje i jako. Poštujmo tuđe, držimo do svoga, krv nas povezuje i vjera u Boga, i vjera u Boga. Među svojima, među svojima, tu me pozna svako, nešto je u nama i divlje i jako. Poštujmo tuđe, držimo do svoga, krv nas povezuje i vjera u Boga, i vjera u Boga. Među svojima, igraju se dica, moja draga još je rumenoga lica, rumenoga lica. Među svojima, među svojima, tu me pozna svako, nešto je u nama i divlje i jako. Poštujmo tuđe, držimo do svoga, i vjera u Boga, i vjera u Boga. Među svojima, među svojima, tu me pozna svako, nešto je u nama i divlje i jako. Poštujmo tuđe, držimo do svoga, krv nas povezuje i vjera u Boga, i vjera u Boga. Nisi tu, kada te nema, svuda te ima, još slutim lošu godinu. Već tu je jesen, skoro će zima, tako mi trebaš, lijepa ko u snu. Da ti noćas ruke ja dodirujem, da si tu i lice da ti milujem, miris tvoje kose još ja osjećam, još se na našu ljubav podsjećam. Dugo, a ti moja tugo, ne zaboravi.
zaboravi, da te još čekam, zato mi dođi, dođi mi noćas, lijepa ko u snu. Da ti noćas ruke ja dodirujem, da si tu i lice da ti milujem, miris tvoje kose još ja osjećam, još se na našu ljubav podsjećam. Noću doziva kao da vjeme
bez mnie. Samo ćeš tražiti, krivo.
Na sve pristajemo si, da gdje
jedini si, nije i moj dom. Ako možeš oprosti, zar to nije dovoljno? Što na savjesti nosi, da gdje ti dišeš nije i moj dom. Ako možeš oprosti. Prije tebe život moj pucanj bija je u prazno, i sve druge nestanu ni u rubriku pod razno. Tvoji otisci su tu na mome srcu ka na čaši, prava ljubav nikad ne promaši. Skupa smo se smijali, skupa plakali bez stida, i sad sam kao i vojnik ja, koji epolete skida. I znam da nisam svetac, i znam da imam milijun mana, al te volim sve do zadnjeg dana. Ko će nego ja, a zlato ljubit, hoću da se zna, ej, da se zna, da volim te još, volim zapoludit. Ma ko će neko ja, a, moje zlato ljubit, hoću da se zna, volim te još, volim za poludi. Skupa smo se smijali, skupa plakali bez stida, i sad sam kao i vojnik ja, koji epolete skida. Znam da nisam svetac, i znam da imam milijun mana, te volim sve do zadnjeg dana. Ko će neko ja, moje zlato ljubi, hoću da se zna, ej, da se zna, da volim još, volim za poludit. I kunem ti se jednu stvar, gori nisam moga bit. I dok me nisi dotakla, ja sam bija gluvi slip. Jer ništa mi nije od vas važnije. Ma ko će neko
volim zapoludit. Sve, sve taj
strasti i da je volim još. Idemo tu bez nje, bez duže crvene. I da je volim još, i ne mogu bez nje. Bez duže crvene. Ljubi moj kamen, tamo gdje rođen sam ja. Tamo ću doći i baci mi sidro nevinog života moj. Reka sam ja, nema tu sriče, sine moj, vrati se ti. Ima sve, neka te tu graj mene, sofra tu nek sija, mati Dalmacija. Nije ušol, ima sve, neka te tu graj mene, sofra tu nek sija. Nosi me olujno more, grize me sol. I svako sitanje zore, mora je vol. Gorko je vino zbog tebe, što pijem ga ja. Sam ja, tamo ću doć i baciti sidro nevinog života moj. Neka sam ja, nema tu sriče, sine moj, vrati se ti. Nije ušao ima sve, neka te tu kraj mene, svao zlatu nek sja. Mati Dalmacija, svao zlatu nek sja.
Pozivamo vas na Veliku noć Hrvata u Švicarskoj i koncertni mega spektakl Marka Perkovića Thompsona. 3. rujna od 19 sati u Sporthalle Unteror Schlieren Zürich. Dobrodošli na Veliku noć Hrvata u Švicarskoj. Dobrodošli na Veliku noć Hrvata u Švicarskoj. Taj dan kada odem ti ja, svega prisjeti onih dana ranih 90-ih. Oj mladosti moja mila, rano si me ostavila kao cvijet na kamenu, kao srno ranjenu. Oj mladosti moja mila, rano si me ostavila kao cvijet na kamenu, kao srno ranjenu. Ratovi, crni veo nosili mi svatovi, a ja ko bez krila ptica, vezan sam uz ta kolica, sestrica me previja, stara majka umiva. A ja ko bez krila ptica, vezan sam uz ta kolica, sestrica me previja, stara majka umiva. Da se ne
deserta, nemi žonku vina je spio. Govorile njeg me su oči, odaj mi natoči. Govorile njeg me su oči, odaj mi natoči. Kad je Elvis došel na drugi svijet, moje stari prešel u hljet. Sam je pil cijelu noć, za druge tiral je proć. Govorile njegve su oči, odaj mi natoči. Govorile njegve su oči, odaj mi natoči. Odaj nam natoči. Govorile njegve su oči, odaj im natoči. A meni svake noći, negdje oko noći po sobu dojde Elvis, veli daj mi piti žensanko. Govorile njegve su oči, odaj mi natoči. Govorile njegve su oči, odaj mi natoči. Jer i Elvis je Zagorec bil, to nigda nije on kriv. Prije svakog koncerta, ne mi žonku vina je spil. Govorile njegve su oči, odaj mi natoči. Govorile njegve su oči, odaj mi natoči. Thank you.
Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Kao što smo i najavili, večeras imamo jednu ekskluzivu i vidjet ćete nešto kasnije. Na početku ćemo naravno pozdraviti goste u studiju. S nama u studiju Bujice u Zagrebu je pravni stručnjak gospodin Pero Kovačević. Gospodine Kovačeviću, dobar vam večer. Dobar večer vama i svima koji nas gledaju. S nama je i naš dragi gost, inače slobodni novinar i publicist, gospodin Dražen Rajković, koji je u Bujici prvi puta, evo sad smo to provjerili, gostovao još prije 7 godina na jednoj drugoj televiziji. Gospodine Rajkoviću, dobar vam večer, dobrodošli. Dobar večer vama i svim vašim gledateljima. Na početku ćemo odmah Peru Kovačevića pitati, to su me evo ljudi zamolili da vas pitam, što ste to jučer radili u Beogradu, bili ste kod Vučića? Točno, udruga pravnika Vukovar 91, gospodin Šangut i ja, a s nama je bio i gospodin Josip Juratović, naš hrvat zastupnik u Bundestagu Njemačkog. Smo bili jučer kod predsjednika srpske vlade gospodina Vučića, a prije toga smo bili mi i u tužiteljstvu za ratne zločine Srbije. Vi znate da smo mi još 2008. godine podnijeli kaznenu prijavu njihovom tužiteljstvu za procesuiranje ratnih zločina koji su počinjeni u koncentracijskim logorima na području Srbije. I utvrdili smo ono što smo i znali, normalno politika nije dopuštala, nije bilo političke volje i naprosto tužiteljstvo za ratne zločine ni ništa radilo vezano za našu kaznenu prijavu, nego su naprosto se mijenjali tužitelji i kako se mijenjalo ništa se nije radilo. No sad je trenutak sasvim drukčiji i tu se zahvaljujemo prije svega i gospodinu Juratoviću i njemačkom ministru vanjskih poslova, a svakako i predsjednica države je tu napravila njezin tim veliku stvar nakon potpisivanja one deklaracije sa Vučićem, iako to javnost nedobronamjerna u Hrvatskoj nije pametno shvatila. Situacija se bitno mijenja. Srbija otvara poglavlje 23. i 24. 18. ovoga mjeseca i mi sad dolazimo u situaciju da možemo rješavati sve ove situacije koje naprosto treba rješavati, da Srbija konačno počne procesirati počinjene ratne zločine u logorima na njezinom području, a prema službenim podacima najmanje 19 što civila, što zarobljenika je ubijeno u logorima. Konkretno, juče i Vučiću smo rekli i njihove javnosti, gospodin Šangut je ovdje koji je svjedok, očevidac ubojstva četvorice naših u logorima, 3 u Stajićevu i jednoga u Sremskoj Mitrovici. I bitna je ova stvar da i naša javnost shvati jednu stvar. Naime, mi moramo otvoriti ovo poglavlje 23. i 24. sa Srbijom da bi riješili sva ova otvorena pitanja koja treba riješiti, jer Srbija sad više neće moći reći da neće procesirati počinjene ratne zločine, a bitna je stvar i ta što je predsjednik srpske vlade Vučić dao suglasnost svoju da ćemo početkom rujna ove godine otići na mjesto logora Stajićevo gdje ćemo moći zapaliti svijeće, položiti vijence, normalno i obitelji i svi koji žele iz Hrvatske otići. On će sam osobno doći, vjerojatno dolaze gospodin Juratović, očekujemo je dolazak ministra vanjskih poslova Njemačke, a svakako i naše predsjednice očekujemo dolazak, jer to je naprosto tabu tema su bili logori u Srbiji. Mi smo to probili. To nije naprosto radila službena vlast što trebala raditi. Imamo slučaj sad bivše ministrice vanjskih poslova, Vesne Pušić, 4 godine mandata, a udruga koja se samo financira radi državni posao. Imamo slučaj ministra Kovača tu nije što moram reći, koji je
Srbin. I ta osoba je određivala ko će od studenata dobiti stipendiju, ko će napredovati, ko neće. Dakle, ako ćemo se opet vratiti u vrijeme prije 90. gdje će neko sa velikom podobnošću utvrđivati ko je podoban među nama malima, mislim, nećemo daleko doći. Ali ja moram reći zašto ja gostujem kod vas. Ja gostujem kod vas jer vi branite temeljno načelo ljudskih prava, to je sloboda javnog izražavanja. O temama koje sam ja mogao progovarati kod vas, samo sam kod vas mogao progovarati, nije bilo medija u Hrvatskoj koji bi me prenosio i zato vam zahvaljujem. Eto, hvala i vama na povjerenju, gospodine Rajkoviću, tako ćemo i nastaviti. A sad idemo, dragi gledatelji, na uvodni prilog. Zapravo, radi se o tome da je prema vrlo ozbiljnim izvorima, ne samo Bujice, nego i nekih drugih medija, dakle, vijest sljedeća. Bivši premijer i aktualni šef SDP-a je bio na razgovoru u policiji u najstrožoj tajnosti zbog sumnji u pranje novca SDP-a. Niti jedan medij u Hrvatskoj, iako pouzdano znamo da su tu informaciju imali, to nije smio objaviti. Pogledajte prilog. U sjeni napuhanih HDZ-ovih afera takozvani mainstream mediji sakrili su najveću. Zoran Milanović, bivši premijer i šef SDP-a, nedavno je ispitan u policiji zbog sumnje u pranje novca. Sigurno je da je Zoran Milanović bio pozivan na policiju na razgovor. Ako je tome tako, onda je zapravo strašno samo po sebi što u javnosti o tome spomena nema, jer nije pozvan bilo tko. Milanović je, prema ozbiljnim izvorima, prijavljen USKOK-u zbog sumnje da je novac računa SDP-a uplaćivao jednoj privatnoj PR agenciji temeljem fiktivnih faktura za usluge koje nikada nisu izvršene. Novac je kasnije preko treće osobe izvlačen i korišten za podmirenje privatnih troškova predsjednika SDP-a. Zoran Milanović bi, ako je tome tako, i ako postoji osnovana sumnja, odgovarao barem kao poticatelj na teško kazneno djelo. Prema izjavama dobro upućenih sumnja se da je za Milanovićeve privatne potrebe na sporan način izvučeno najmanje 400.000 kuna, za što postoje računi i dokazi. Kad imate u vidu i činjenicu da se radi o ogromnim novcima, da se radi o 400.000 kuna, onda bih ja zapravo rekao da to nije samo nekakav prijestup ili nekakva blaga forma. Tu se radi o jednom ozbiljnom kaznenom dijelu zloporabe položaja, kako na strani Zorana Milanovića, tako i na strani osobe koja se uključila u tu nedozvoljenu, fiktivnu, da tako kažem, operaciju gdje je novac isplaćivan protuzakonito. Čim je zaprimio prijavu protiv Milanovića, glavni državni odvjetnik Dinko Cvitan navodno je odmahnuo rukom i rekao da nema ništa od toga jer ne vjeruje osobi koja je sve prijavila. Prebacio je cijelu priču na odjel za gospodarski kriminalitet Policijske uprave Zagrebačke uz obrazloženje kako nije riječ o proračunskom novcu, iako se SDP u najvećem postotku ipak financira iz državnog proračuna. Većina tog novca je javni novac koji se onda iz naših džepova ulazi u stranke i ide u dotičnu PR agenciju. Službenici Policijske uprave Zagrebačke navodno su ispitali Zorana Milanovića u sklopu policijskih izvida i to kao osumnjičenika u najstrožoj tajnosti bez dojave medijima. To je zapravo prvorazredna svinjarija. Zbog toga što postoji sasvim relevantan interes javnosti zašto bivši premijer ispitan u policiji. Zašto to mediji ne prenose, možemo naći u činjenici da je većina medija zapravo lijevo-liberalna, ma što to značilo, ali manje više vidjeli smo i u mandatu ove vlade, ove nesretne kratke vlade, da podržavaju Zorana Milanovića i njegovu opciju. S druge strane, evo, nedavno smo imali slučaj da je bilo govora o nekakovoj pozajmici gdje je sve transparentno i na zakonu osnovano, da je sam Tomislav Karamarko protiv sebe podnio prijavu ovom komisiji, odnosno povjerenstvu za sukob interesa, šteta 0 kuna, kazna 0 kuna,
I nikakovog odnosa, da tako kažem, nije bilo da bi se uočila bilo kakva protuzakonitost ili protupravnost, a od toga se je napravio cijeli halo u javnosti. Posljednje informacije govore da je prijava protiv Zorana Milanovića u međuvremenu odbačena na osobno inzistiranje Dinka Cvitana, iako uopće nisu ispitani svi svjedoci. Jedan od njih je i bivši ministar financija Slavko Linić, koji dobro zna kako se prao novac za Milanovića. Očito i pogoduju ponovno i sa sljedećim korakom Milanoviću, jer ne pozivao druge svjedoke. Ministar policije Vlaho Orepić inzistirao je na rasvjetljavanju ove afere, međutim Cvitan ga je preduhitrio i zaštitio Milanovića prije kampanje, zbog čega je došlo do ozbiljnog sukoba između Mosta i nekih ljudi u državnom odvjetništvu. Gospodine Kovačeviću, znate li što o ovome? Pa ja sam za ovaj dio načuo, ali svakako sam očekivao da u takvoj situaciji pravna država, DORH, tijela gonjenja, rade svoj posao stručno i profesionalno. Jer ja mogu nešto vjerovati ili ne vjerovati, ali to je na razini našeg razgovora. A ako ja radim u policiji na tim poslovima, ako ja radim u DORH-u, onda se to treba konkretno, postoje znači spoznajne informacije koje ukazuju da se mora provesti izvid, odnosno odgovarajući postupak, da bi se utvrdilo činjenično stanje. Inače, ovo što se govori o ovome prilogu, naime, to je modus operandi već dugo vremena koji je aktualan u Hrvatskoj, da se izdaju lažne fakture i na taj način se pere novac. Znači, bezbroj je takvih situacija, ali također ovdje opet vidimo što je kolega Olović kaže, ovaj dio, recimo, selektivnosti. Uzimamo samo primjer bivše glasnogovornice MUP-a, gospođe Ljube, koja je osuđena na zatvor zbog toga što je odvela u ono odmaralište MUP-a kolegicu koja je bila u situaciji dosta teškoj i zbog toga je recimo taj isti DORH proveo kazneni postupak i ona je bila uvjetno kažnjena, da, odnosno kažnjena, a kazna je zamijenjena. Da. A sad imamo ovakve situacije što mene smeta. Znači, ne možemo selektivno postupati. Zašto? Ako je kazneno djelo, postoje indicije počinjeno, onda se to treba istražiti i javnost obavijestiti. I dajem podršku ministru Orepiću, ako radi svoj posao, neka napravi do kraja i neka javno kaže javnosti da vidimo je li je točno ova situacija da gospodin Dinko Cvitan donosi odluke na temelju svoga vjerovanja. To je stvarno skandalozno u pravnoj državi. Gospodine Rajkoviću, ovdje moramo biti korektni. Kad imamo nešto što možda se ne sviđa ministru Orepiću, mi smo to objavili kao prošli ponedjeljak kada je gostovao predsjednik Nacionalnog sindikata policije koji je na njegov račun iznio neke optužbe. Ali ovdje isto tako treba biti korektan i reći da naši izvori govore da se ministar Orepić u ovoj konkretnoj situaciji ponio vrlo profesionalno, da je Most inzistirao na tome da se stvara raščisti do kraja, međutim državno odvjetništvo je jednostavno presjeklo prema našim informacijama i prije izbora zaštitilo Zorana Milanovića. Pitam vas za tu dimenziju priče i drugu dimenziju koja je nama interesantnija, to je ona medijska, ali vi ste ipak medijski čovjek. Kako to? Zamislite sad, ja ne želim nikog braniti, ali da u sličnoj situaciji ili puno bizarnijoj bude recimo Tomislav Karamarko. Pa on je razapet. 100 kamera bi bilo u Heinzlovoj, na svim ulazima čekali bi ga na razgovoru. Kako to da nijedan medij u Hrvatskoj nije htio, a imali su neki od njih tu informaciju, objaviti da je Milanović bio na policiji ispitan u sklopu nekih izvida, ne ulazeći u to je li kriv ili nije. Ali je li to informacija? Mi imamo situaciju da se strukovno društvo, dakle novinarsko društvo, donedavno dok je aktualna vlada bila na vlasti, žestoko u više navrata, po njihovom mišljenju, obrušavalo na tu istu vladu, tvrdeći da je za vrijeme te vlade da postoji cenzura. Mi vidimo da niti jedna afera koja se ticala te vlade nije ne izašla u javnost preko nekog od bilo kojeg medija i to većinom mainstream medija. Dakle, mainstream mediji po definiciji Noama Chomskom, oni su uvijek uz vlast. Nisu mainstream mediji oni najgledaniji mediji, nego to su mediji koji pažljivo stoje, uvijek su uz vlast, međutim kad i njima
dođe do glave, dakle, izgubit će vjerodostojnost kod publike, onda i oni moraju izbaciti. Dakle, svi mainstream, glavni mediji su objavljivali sve afere o HDZ-u za vrijeme njihove vlade zadnjih 6 mjeseci. Međutim, za prethodnih 4 godine mi imamo brojne situacije da su brojne stvari nisu mogle naći svoje mjesto do medija. Dakle, mi ako govorimo o cenzuri, problema da neka vijest dođe do medija, o tome možemo više govoriti 4 godine prije nego zadnjih 6 mjeseci. A ako se sada štiti, dakle, opozicija, znači da ta opozicija ima dominantan utjecaj u glavnim medijima. Ono što je, eto, također zanimljivo, to je taj model. Vi ste bili trn u oku i Sanaderove vladi, jer ste iza Sanadera, iza Ratka Mačeka i cijelu tu ekipu među prvima od Hrvatske pošte nadalje Fimi medije otvarali te priče o pranju novca i to stranačkog novca. Ovdje šuti naravno i Gong, neće se oni oglasiti. Oni se oglašavaju kada recimo glasnogovornici doktora Hasanbegovića treba dati otkaz majci 2 djece, tu su onda oni hrabri. Ovakve stvari ne ulaze. Recite mi o ovom modelu, čisto načelno, ne moramo konkretno govoriti, o tome će govoriti. Dakle, da. Kod Sanadera je nepobitno utvrđeno. On je mogao raditi što je radio, dakle, gdje je bila takozvana korupcijska država, to je država kojom je vladala korupcionaška mreža, samo zato što je ovladao vertikalom organi gonjenja, mediji i politika. Dakle, svi su oni bili na neki način ušutkani, kupljeni, prestravljeni. To je njihov problem što imaju strah. Ako se boje, nek daju ostavke. Dakle, cijela vertikala, mediji, organi gonjenja i onda možeš raditi što hoćeš. Svi šute i onda pukne nakon 6 godina sve. Ovdje imamo jednu drugu situaciju. Dakle, što se tiče Mosta, Most je bio naivan. Dakle, on se dakle cijelo vrijeme postavlja kao da je najglavniji neprijatelj njihov koalicijski partner, pa je bilo očito da ta vlada neće jako puno toga učiniti. Što znači? Ostavili su sve kadrove, pošto je njihova nadležnost bila u pravosuđu, ostavili su u MUP-u i u DORH-u sve kadrove koji su postavljeni u prethodnom režimu. Dakle, ovo što je gospodin Kovačević govorio, mi očekujemo, mi želimo da imamo pravnu državu, imamo profesionalce koji rade svoj posao. Nažalost, u 26 godina postojanja ove države pokazalo se da nije tako, nego da u pravosuđu uvijek dominantno je, a moramo reći da je tu prvi imao svoje ruke gospodin Šeks, kad je 91. dakle smijenio, jednim dijelom možda je to bilo i opravdano, ali način na koji je to učinio, dakle cijela komunistička garnitura sudaca jedan dan je ostala bez posla, sutradan se ispočetka popunjavala po nekim ne baš stručnim i profesionalnim kriterijima i od tada se vuče taj istočni grijeh do danas. Dakle, iako ima naravno veliki broj sudaca je pošten i tužitelja, međutim onaj vrh je postavljen uvijek da sluša politiku. I to se sada događa. Imamo gospodina Cvitana koji je postavljen, dakle, smijenjen gospodin Bajić koji je slušao prethodnu politiku, stavljen je on da sluša onu politiku, to je bila bivša vlada. I mi imamo Most koji je zadržao sve te kadrove i onda me ne čudi, iako uopće ne sumnjam da oni iskreno žele da se dođe do krajnjeg rješenja, istrage, svih slučaja, pa i ovo kojeg vi spominjete, ali mislim onda ne čudi da zapinje na nekim ljudima, kadrovima iz... Ali ovo problem je ta dvostruka mjerila u medijima, to ja dugo vremena govorim. Uh-huh. Znači, to su ta dvostruka mjerila, mi, naši ili vaši. Jedna su mjerila, ja nemam ništa protiv da su se afere HDZ-a, afere ove vlade otkrivale. To je naprosto zadaća medija. Ali opet, s druge strane, nikad nisu pisali što kaže kolega vezano za afere SDP-a, jer je to bilo tabu tema. Kao što su logori u Srbiji bili tabu tema, tako su sve ove situacije bili Milanovićeva afera. Moramo reći da je tu manja stvar ideologija, nego glavni mediji se ravnaju po liniji interesa. Dakle, vlasnici tih medija imaju interese, odnosno s nekim vlastima i nekim nosiocima vlasti lakše se dogovore za realizaciju svojih grupnih ili posebnih interesa, a postoje neki političari s kojima se očito nisu mogli dogovoriti, a vidimo da su ti političari na kraju završili skoro svaki dan u mediji. Da. Na telefonskoj liniji u Rijeci pozdravljamo bivšeg ministra financija i visokog dužnosnika SDP-a, gospodina Slavka Linića. Gospodine Liniću, dobar vam večer. Dobar večer i vama i vašim gostima te gledateljima. Hvala vam evo na ovom javljanju. Odmah na početku vrlo otvoreno ćemo vas pitati, ne znam jeste li vidjeli prilog, uglavnom prema pouzdanim informacijama Zoran Milanović je ispitan u policiji u sklopu policijskih izvida zbog sumnji u pranje novca, izvlačenje novca iz jedne PR agencije što je prijavljeno USKOK-u.
Znate li vi što o tome? Pa dobro, budemo iskreni, kada sam bio i zadužen kao volonter za financije SDP-a, onda sam bio obaviješten na tome da je ta PR agencija dio novaca usmjeravala na tvrtku koju je nalog dao Milanović. Što je Milanović, znači vi tvrdite da je to zapravo sve istina? Ja imam ta saznanja i znam da se to događalo, s obzirom da to nije išlo preko računa SDP-a, onda u tom dijelu nemam papira, ali sve ostalo mislim da organi koji su za to zaduženi mogu pronaći u toj PR agenciji tvrtki koju je Milanović nominirao. Recite nam, gospodine Liniću, o kojem je iznos ovdje riječ? Govori se o novcima koje on navodno izvlače za svoje privatne potrebe. O kojem iznosu je riječ? Čini mi se nešto preko 300.000 kuna. Vi ste trebali biti ispitani kao svjedok na policiji, međutim to se nije dogodilo. O tome nisam upoznat i ono, znam da je nekakva istraga krenula, ali mene oko toga niko ništa nije pitao. Imate li vi saznanja da je Milanović bio na policiji možda? Ne. Nemate. Kako to da mediji ovakve afere, zapravo oni glavni mainstream mediji, prešućuju? Možete mi to komentirati? Pa ja vjerujem da ako je točna informacija da je državni odvjetnik odbacio takvu prijavu, on nije imao interesa da izvijesti medije. S druge strane, Milanović je taj koji nema interesa da se o tome govori. To je razlog da je vjerovatno ta informacija tek sada krenula. I zato sam uvjeren da možda i dobar dio medija ne zna. Vidjet ćemo sada kad to probije van, da li će netko to objaviti i da li će istražitelji, novinari, dati svoj komentar oko toga, jer budemo iskreni. Svakakvih je komentara, ja jako dobro pamtim u svojoj 20-godišnjoj praksi, kakvi su novinarski komentari, neovisno nalazima državnog odvjetništva. Je li se trebalo zapravo, ovo vas pitam i kao bivšeg ministra financija, je li se državno odvjetništvo trebalo ozbiljnije pozabaviti sa svime, s obzirom da je ipak i SDP stranka koja se u najvećoj mjeri financira iz državnog proračuna? I ako je onda novac koji je došao iz proračuna u SDP, iz SDP-a izvlačen za Milanovića, pa to je trebao biti predmet državnog odvjetništva. Svi novci koje dolaze u stranku su javni novci i nema, nije ništa SDP-u taj koji zarađuje da bi to bili novci ostvareni radom. Prema tome, politika novce dobiva da li od donatora, da li od državnog odvjetništva. To su javni novci i uvijek mora postojati interes. Postoje uvijek pitanje da bi javnost, državni odvjetnik treba objasniti, a vjerovatno ćemo vidjeti koji su razlozi zašto on smatra da je sve u redu oko tog predmeta. Znači, trebamo na neki način komentirati odluku državnog odvjetnika. To je moje mišljenje, jer državni odvjetnik je taj koji je imao obvezu otvoriti trošenje javnog novca i odgovornost za trošenje tog javnog novca. Prema tome, uvijek me zanima da vidim to tumačenje, onda mogu reći nešto više. Dobro, da su vas zvali kao svjedoka kojim slučajem, a predmet je sad zatvoren, pa vas vjerojatno više neće zvat. Što biste im vi rekli, gospodine Liniću? Što ste vi znali o tom? Nažalost, i moju krivicu sam znao za to, a nisam ništa bitno poduzimao iz razloga što nije vam lako komentirati što se događa oko ovakve stvari. Vi ste dakle znali da je Zoran Milanović prao novac? Dobro, ja to neću nazvat pranje novca. Samo znam da je dio novaca koje je stranka uplaćivala odlazilo na posebnu firmu koju je on nominirao, koja je svrha i zašto se trošilo, nisam ispitao, to je ipak posao državnih tijela. Dobro, i eto još pred kraj, Most je ipak tu prema mojim informacijama bio iznimno korektan i postojala je
zapravo jedna profesionalna i politička volja da se stvari raščiste. Međutim, došlo je do sukoba određenih ljudi iz Mosta sa određenim ljudima u državnom odvjetništvu. Možete mi to komentirati? A, čujte, poteze pojedinih političkih stranaka je vrlo teško komentirati. Uvijek polazim da Most ima odgovornost jer su dio istražnih radnji morali odraditi i službe unutar ministarstva unutarnjih poslova. Prema tome, ako je to korektno načinjeno i ako nalazi ministarstva unutarnjih poslova pokazuju da je jedno drugčije mišljenje od državnog odvjetništva, onda možemo reći da su ljudi koji vode to ministarstvo, a pripadaju Mostu, odradili svoj posao. Ali ako je stav u ministarstva unutarnjih poslova isti kao i državnog odvjetnika, onda moramo shvatiti da i Most ima dio svoje odgovornosti. Znači, dok ne budemo saznali konkretne činjenice kako se postavila ministarstvo unutarnjih poslova, kako se postave državno odvjetništvo, da bi to mogli ocijeniti, onda ne možemo ocijeniti niti politiku Mosta. Iako ja vjerujem da je dobar dio posla odrađen kako treba. Čujte, ja imam vrlo ružno iskustvo i moram reći da Blunskog, koji je bio u rukama Milanovića i Ostojića, je bio zloupotrebljavan i korišten od strane te dvije osobe za osobne obračune sa neprijatnima u stranci, van stranke, protiv HDZ-a i sve tako dalje. To su bile zloupotrebe. Ja još uvijek nisam vidio što se dogodilo u istragama oko tih zloupotreba, osim što je Bertina smijenjen koji je vodio takvu službu. Prema tome, ja stalno očekujem da tijela koje predstavljaju sigurnost ove zemlje odradi svoje poslove. Jel, onda ću na svom primjeru moći reći da, oni su odradili nešto. A šta mislite kako onda onim drugim građanima Hrvatske koji nemaju niti moj, ja bih rekao, politički rad, niti moj ugled i sve ono što je bilo. Prema tome, budimo ono strpljivi. Ja vjerujem da ćemo polako dobiti sva saznanja od ministarstva i od državnog odvjetništva. I sada ćemo moći ocijeniti rad svih koji su u tome. I evo na kraju jedna mala... Bitno je da ne komentirate to samo vi, nego i ostali mediji, koji uvijek imaju nekakve svoje istražitelje, koji se vrlo revnosno znaju uključiti. Na kraju jedna mala digresija, bit će nam korisno za eto, kasni dio razgovora. Kad su komentirali sukob interesa gospodina Karamarka, mi smo se sjetili zapravo da ste vi otišli između ostalog i posvađali se sa Zoranom Milanovićem radi njegovog prijatelja iz srednjoškolskih dana Siniše Petrovića. Recite mi, gospodine Liniću, je li možda Siniša Petrović bio u nekom sukobu interesa vezanom uz INA-u i MOL? A budimo iskreni, kad sam ja razriješen, održao sam konferenciju za tisak i vrlo jasno rekao gdje su bile točke sukoba mene i gospodina Milanovića. Pa jedna od točaka je bila i INA. Uništavanje INA, 4 godine se ništa u INA nije radilo, a Zoran je postavio svog osobnog prijatelja, koji nije ni član stranke, koji nije po ničemu poznat, ugledan, koji ništa ne zna o nafti, ali on je došao za predsjednika nadzornog odbora. A onda kad se vratite u povijest, onda ćete vidjeti da je on i zastupao MOL, onda ćete saznati da je on na račun MOL-a putovao po Europi, po nogometnim prvenstvima, da je isto tako Milanović štitio tog čovjeka. Ali ono što sam ja rekao, istražio je Cvitan i rekao nema ničega. Prema tome, nemojte mene pitati, ja samo velim, ja sam svoje iznio, a kako se postavio Cvitan, istina, moram reći da je predmet obradio Plunskog. A kako je Plunskog bio u rukama Ostojića i Milanovića, onda ni Cvitan nije mogao drugčije odlučiti. Da. Ali je neshvatljivo da 4 godine SDP oko INA-e nije prstom maknuo, nego je omogućio, ali baš svakakve radnje ljudima u MOL-u koji su devastirali INA-u. A gdje je tu povjerenstvo za sukob interesa? Znači, rekli ste da je Siniša Petrović radio za MOL i onda ga je Milanović kao svog prijatelja stavio
za predsjednika nadzornog odbora INE. Pa to je kao da je recimo Tomislav Karamarko Jozu Petrovića stavio za predsjednika nadzornog odbora INE. Ali niko nije podnio zahtjev povjerenstvu za istrag ono kod toga. Ja ne vjerujem. I ono što ja znam, ja ne znam da je povjerenstvo se bavilo time. A, budimo iskreni. Moj posao je bilo da je bilo jasno rečen na osnovane sumnje za kriminalne radnje, ali je čovjek rekao da nema ništa. Ok, gospodine Liniću, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Hvala vam na pozivu. Ne znam kojim redom da krenem. Gospodine Kovačeviću, evo, gospodin Linić je zapravo potvrdio da je mutnih poslova vezanih uz tu PR agenciju SDP-ov novac, izvlačenje novca za Milanovićeve potrebe bila. Gospodin Linić je jasno i glasno rekao da ima informacije i svakako je gospodin Linić, ako je točno ova činjenica, recimo da je DORH, gospodin Cvitan, da su odbili ovu kaznenu prijavu, onda predmet trebaju ponovno otvoriti, jer sad imaju, ako je recimo MUP, odnosno sektor kriminalistički loše to odradio, da je prema tome proisteklo da nema potrebe. Ovo su bitna nova saznanja, da se ponovo otvori. Ovo su konkretna saznanja koje ukazuju da se istraga mora provesti. Znači i oni sve utvrditi. Ovog Linićevog javljena? Dovoljno. U normalnoj, uređenoj pravnoj državi tako se radi. A ovo isto ja pozivam istraživačke novinare koji ne znam da li ih ima više u Hrvatskoj, a daj Bože da ih ima. Ne, istraživački novinare kad ako dobiju... Ako im njihove gazde dopuste. Da, ako dopuste, da naprosto imaju temu na kojoj raditi. Mi moramo štititi pravnu državu i moramo štititi dignitet svih građana i tražiti da pravna država radi svoj dio posla. Znači, previše informacija konkretnih o gospodina Linića da se ne može šutjeti. I očekujem također od MUP-a, ministra Orepića, odnosno sektora kriminalističke policije, da prema ovima saznanjima, ukoliko se dogodila varijanta da je taj predmet obrađivao neko od, u sektoru recimo kriminalističke policije, koje je to imao neko recimo uvjetno kaznenu zadaću da spasi vojnika Milanovića, da naprosto se odradi posao po pravilima struke. Ne po vjerovanju ili po ovom ili po onome simpatijama, nego po pravilima struke. Gospodine Rajkoviću, Slavko Linić nije bilo tko u ovoj državi, on je bio ministar financija i ako on kaže da to se je događalo, kako onda može Dinko Cvitan se sad oglušiti na to? Dakle, imamo sad ovaj slučaj gdje otkrića, evo ja sam ga također u emisiji prvi put čuo za njega i moram reći da sam poprilično osupnut, ali naravno, jel, kao ide presumpcija nevinosti i kao novinar ili kao istražitelj nekog od organa gonjenja treba se suočiti s činjenicama i po pravilima struke ići ispitati svjedoke, pogledati papire i vrlo se lako utvrdi. Ako se ide svaki dan u restoran taj i taj, troši se otprilike toliko, a znamo tog čovjeka, skupe vlasnika. Skupe čarape čak, ne samo od jedna. Pa da, mislim, gospodin Linić je uveo fiskalizaciju, dakle, da. Samo se izlista, to nije problem. Dakle, tragom novca se ide, utvrdi se iznos i vidi se da li postoji to pokriće, ko je platio, kako, to vrlo brzo se to može ustanoviti. Međutim, ja ne bih ovog časa... S obzirom da su izbori, imali to veze s time? Želim vam samo ovo reći. Da. Mislim da je važnija sva, naravno da ima veze i sa izborama jer su blizu, ali manje vam mogu reći o ovom konkretnom slučaju jer sad ste nas zaskočili. Ne, i on je argumentiran. Ali možemo o dvostrukim kriterijima gospodina to. Dinka Cvitana, o kojima ja imam, da pače, jedna vrlo bogata iskustva. Ja tog čovjeka u životu nikad nisam sreo, ali znam sve o njemu kao da sjedi ovdje. Mogu vam pričati o njemu danima i godinama. Kao što vam je poznato u vašoj emisiji, ja sam otvorio i predstavio svoju kaznenu prijavu na više stotina milijuna, gdje je gospodin Goran Radman omogućio ZAMP-u u kojem glavnu riječ vodi njegov mentor kojega je postavio na HRT-u, gospodin Ivo Josipović, stotine milijuna kuna zarade protupravne i time se direktno šteti televiziji. Znate što sam dobio od državnog odvjetništva, koje je to odmah odneseno je USKOK, iako se radi o javnoj osobi, odnosno odgovornoj osobi, prebačeno je na niže razredno županijsko odvjetništvo, u roku 15 dana županijsko odvjetništvo mi je poslalo dopis da se odbacuje moja kaznena prijava. Nisam bio lijen. Otišao sam ja u županijsko državno odvjetništvo i prolistao sam svoj spis. I znate što sam tamo otkrio? Otkrio sam da je državno odvjetništvo jedina radnja koju je učinila, bilo je pisani upit gospodinu Radmanu koji u to vrijeme još sjedio, bio glavni ravnatelj, još nije bio skinut i on se očitovao na dvije stranice
papira sa prilogom, jedna stranica, neki inženjer je nešto rekao, i na temelju pisanog očitovanja odbačena je moja kaznena prijava koja upućuje, koja, u kojoj je prilogu 30 dokumenata, dokaza, upućuje na još brojne dokaze do kojih nisam mogao doći i 20 svjedoka. Nitko nije saslušan. To vam je jedan primjer. Drugi primjer je, meni nepoznata osoba iz, sa HRT-a, a ja mogu pretpostaviti tko je ona, a i vi vjerojatno to znate, iako o tome ništa ne znate, je podnijela anonimnu kaznenu prijavu protiv mene da ja ne dolazim na posao i da samo harangiram protiv HRT-a. Znate šta je Državno odvjetništvo naredilo policiji? Da sasluša sve moje šefove koji su morali ići i svjedočiti da li ja dolazim na posao, i na kraju kao 10. sam došao i ja da kažem da ja svaki dan dolazim na posao, moram se pa, svikati da postoji. Je li to? Eto, to je Dinko Cvitan. To je Dinko Cvitan. To je čovjek kojeg je postavio Zoran Milanović. I Goran Radman kojeg je postavio Ivo Josipović. Tako je. Je li to, jesu li to te udbaške sprege između odvjetništva, Radmana i sličnih? Mislim, vi nemate nikakva prava ispred Državnog odvjetništva. Oni čak imaju se... sva. Oni imaju sva. I da pače, oni su gospodari ove države. Ja ne znam jesu oni bili članovi UDBA. To se bio, tako kolokvijalno kaže. A za Gorana Radmana postoji neki dopis da je dolazio često u sjedište KOS-a u Beogradu. Je li tako? Jedan od, vi ste ga pokazali ovdje u ovoj emisiji, da je jedan svjedok pisano ovjerio potpis kod javnog bilježnika da je često dolazio u sjedište KOS-a u Beogradu. Ja nisam tamo nikad bio, ni vi pretpostavljam, niti imam namjeru. Da sam otišao tamo, rekao bi, imate potpuno pravo da me nazovete izdajnikom domovine. Pa to je upravo ono gledajte što sam ja govorio. Znači, postoje situacija, podnesena je kaznena prijava. Oni formalno odrađuju taj dio, ko što sad govori kolega Rajković, ali odrađuju na način da uzme... Da odmah padne. Odmah padne i odbacuje. Opće ne ulazi u srž predmeta, u meritum predmeta. Prema tome, zato su bitna struka, struka, struka. I do kraja svaki predmet ispitati. Ako čovjek predloži svjedok, recimo gospodin Linić ovdje nije ni pozvan da svjedoči, a i očito je bitan svjedočiti. Kao što u ovom slučaju kolega koji je predložio svjedoke nisu pozvani. To je samo jedan od načina i modaliteta da glumiš da radiš posao, a s druge strane već je unaprijed donio ovo rješenje da ćeš to odbaciti. I ima li to veze sa izborima? Gledajte, u normalnoj uređenoj pravnoj državi ne bi smjelo imati veze sa izborima. I bilo bi, ako to nije tako, ako je presumpcija nevinosti, pa to bi koristilo i Zoranu Milanoviću da se pokaže da je pošten čovjek. Je li tako? To je normalna pravna i uređena pravna država, a ne Hrvatska. Idemo, dragi gledatelji, na reklame. Dobrodošli, ovo je naš dom. Francuski krevet Jumbo 200x180 s memory pjenom 5999 kuna. Program Asteka, prodaja po elementima, kuhinja Helija 2 metra 1890 kuna. Putna garnitura Verona 3890. Ormar Domino Klizni 1335 kuna. Naš dom u Osijeku, Svetog Leopolda Bogdana Mandića 111V na Čepinskoj cesti. Dobrodošli, ovo je naš dom. Hrvatski tjednik u novom broju objavljuje insajderski izvještaj iz minhenske sudnice. Nema nade za Perkovića i Mustača. Prva presuda UDBA-i, partiji i Titu. Odvjetnik Nobilo pokušava odgoditi presudu i spasiti Milanovićev SDP na rujanskim izborima od pogubnih posljedica njemačke presude. Ekskluzivno za Hrvatski tjednik piše Andrej Plenković, novi predsjednik HDZ-a. Svakog četvrtka na svim kioscima. Hrvatski tjednik. Istina pobjeđuje. Mogu nas lomiti, a neće slomiti, kad nam srca tugu zajedno. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gospodo, evo, šta će se dogoditi tamo hipotetski? Milanović pobjedi na izborima, Dinko Cvitan naravno ostane glavni državni odvjetnik. Što će biti sa ovim slučajem? Hoće li zvati Linića da svjedoči, da kaže što zna o kriminalu Zorana Milanovića? To je naiva. Na to pitanje
Naravno, onda nam pravosuđe nije neovisno. Pitanje hipotetsko, ja vam mogu odgovoriti jedino kao čovjek koji nikad nije išao u kladionicu, ali otišao bi se kladiti u tom slučaju i uložio bi veliki novac da slučaj više nikad neće biti otvoren. Dajte mi vi komentirajte, gospodin Pero, ovo što sam pitao Linića, malo je digresija, ali da malo komentiramo i druge stvari. Ovaj slučaj INA MOL. Znači, ok, povjerenstvo za sukob interesa koje je imenovano za vrijeme SDP-a, donosi odluku kakvu donosi u slučaju Tomislava Karamarka i kaže bio je u sukobu interesa. Je li bio u sukobu interesa Zoran Milanović kada je svog prijatelja iz srednje škole, bivšeg konzultanta MOL-a Sinišu Petrovića, postavio za predsjednika nadzornog odbora INA-e? Pa to čak već ima i obilježja i trgovine utjecajima i svem ostalim. Ali mislim da je u pravu s jedne strane gospodin Linić kad kaže da mu se čini da niko nije ni podnio zahtjev povjerenstvu. Ali s druge strane, koliko se prisjećam, povjerenstvo je po službenoj dužnosti protiv predsjednice pokrenulo postupak vezano za onaj novac što je nakon kampanje dala HDZ-u da bi taj novac završio rukama humanitarne svrhe. Ali to je samo dokaz... Jesu li ove, gledajte, jesu li recimo ove primjedbe Linića dovoljne da oni sad to vide dovoljne, i pokrenu? Ali to je onaj dio što ja očekujem od medija, da oni budu naprosto mediji, da budu profesionalni, da budu stručni, da oni budu to ogledalo i oči javnosti koji će ukazivati na sve loše stvari koje se događaju, a ne samo na stvari onih koji nisu naši. U tome očekujem istraživačko novinarstvo i svega ostalog, jer to je naprosto onaj dio što treba mediji raditi i na koji način, ne ovo na koji način radimo. Ali kažem, da. Niko nije branio ni sada da su to pokrenuli bili. Oni naprosto... Sama činjenica imenovanja gospodina Siniše Petrovića, koji nema nikakve zaleđa sa SDP-om, ali i ne mora ni imati, jer stručnjaci se imenuju, u nadzorni odbor se imenuju kao stručnjaci, a on ima referencu stručnu, ipak je sveučilišni profesor na Pravnom fakultetu. Međutim, njegovo djelovanje, detalji, gdje je išao, komu je plaćao ta putovanja u Angolu, ne samo tamo, svugdje svašta smo mogli čuti, bi se trebalo izlaziti, a dio je toga izašao. Dajte mi recite sad, evo, gospodine Kovačeviću, pobrojat ću samo neke afere. Tihomir Jakovina, 1,2 milijarde kuna poticaji. Hajdaš Dončić, Zračna luka Zagreb. Krešimir Milanović, Ljubljanska banka, Pismo hrana, Vjetroelektrana, dobro. Pregršt afera. Milorad Pupovac, ona zgrada u centru Zagreba. Dudi, Ante Kotromanović, Lošinj, Migovi, ništa se nije promijenilo, ništa se nije dogodilo. Naprosto, u tome je taj cjelovit problem. Vi recimo imate varijantu, ovaj dobar primjer Zračne luke Zagreb, da čovjek koji je bio pomoćnik u agenciji povisi pristojbe aerodromskih usluga za putnike, za međunarodni let sa 10 na 15 eura, domaćih sa 3 na 7 eura i ode raditi u tu firmu francusku. A sad kad uzmete činjenicu da negdje oko 2 miliona putnika putuje godišnje preko zračne luke, možda sad i više, pa pomnožite sa 5 eura, koji je to novac? 10 miliona. Da. A onda uzmete činjenicu čekajte, da je to... Čekajte, nikome ništa. Nikome ništa. Uzmete činjenicu da sam ja relevantne materijale već dao bio DORH-u u to doba i razgovarao sa odgovornima DORH-u insiderske informacije, da je to firma ZAIK koja je osnovana sa 2 ili 3 eura u Velikoj Britaniji, da čak ima veze i sa Panamom, sa onim dijelom koji se otkrivo, a da smo mi s tom lovom, recimo, ovo samo na povišenje pristojbi ove taksi, mogli sami preko strukturalnih fondova iz Europske unije financirati izgradnju zračne luke Zagreb i otplaćivati. To je i naprosto tu niko ništa nije napravio do dan danas. Znači, u čemu je problem, Rajkoviću? Problem u pravosuđu nije uopće profesionalno, pod dominantnim utjecajem politike, jako se boji dirati išta što je vezano za aktualnu stranku na vlasti, što smo vidjeli za vrijeme ove prošle vlade koja nije stigla ovladati, da je moglo se raditi svašta, i drugo su mediji. Dakle, mediji su dominantno interesno određeni, mainstream mediji su u jako teškom situaciji, moramo reći. Oni su ovisni o prihodima i poreznim povlasticama koje daje isključivo vlast,
kupovinama nekih nekretnina i tako dalje koje može realizirati. Nećemo sad to Paviću, Popu, Tolju i tako dalje, nećemo sad ulaziti u detalje. A mi smo kod vas aferu bankomat bivše ministrice Zlatari i njezinog zamjenika koji je postao ministar otvorili. I tek nakon kad su oba dvoje otišli sa funkcija, onda je DORH se snačao pa je nekako optužnicu podigao. Ali za ovaj dio, što je naprosto odmah bilo činjenično stanje, toliko jasno da ne može biti jasnije. Nalaz državne revizije, sve je vidljivo, sve je jasno, ali oni su to čekali. Oni su trebali postupiti sami na nalaz državne revizije koji je javni dokument. Međutim, tek kad su se mediji toga dočepali, počeli intenzivnije pisati, to je za DORH postalo. Evo, da se pohvalimo, načelo. To smo otvorili u ulici, kao što je rekao gospod Pero. Spomenuo sam Krešimira Milanovića, pa ste vi skočili, gospodine Rajkoviću. Što vi znate o njegovim nepodopštinama? Pa dobro, jedino što mi je bilo poznato da je o kreditu koji je gospodin Krešo Milanović dobio od Ljubljanske banke, da su pisale Ljubljanske novine, a onda kad smo očekivali da će nešto pisati hrvatskim medijima, mogli smo pročitati njegov odgovor na to, ali nismo činjenicu mogli dobro znati, ali nigdje nije bilo činjenice o tom kreditu, dok se to nije zakotrljalo tek nakon nekoliko mjeseci ili godina kasnije. Dakle, postojao mehanizam koji je vrlo uspješno zatvorio pisanje o toj aferi u Hrvatskoj, dok se ona rasplamsala u Sloveniji. Moram napomenuti da je upravo ta banka, dakle, bilo je aktualna arbitraža Hrvatske sa tom bankom. U to doba. Dajte mi sad još recite, s obzirom da ste vi jeste novinar i sve, ali ja vas evo znam dugo vremena, bili ste vi aktivist na neki način HSS-a u svom kraju. Član HSS-a u Metkoviću, tamo je i most. U Opuzenu. Kako će doživjeti evo, ljudi iz Mosta ovu političku aktivaciju kontroverznog Stipe Gabrića Jambe i to na strani Zorana Milanovića? To je sad nova ljubav na političkoj sceni. Pa, gospodin Jambo je jedna zanimljiva, jedna osebujna ličnost, osoba na hrvatskoj političkoj sceni. Međutim, moramo reći da on pripada prošlosti. Jel? On je ipak, njegov vrhunac i zenit je bio u vrijeme Domovinskog rata, kad je kao, moramo reći, dominantan i veliki trgovac u Južnoj Hrvatskoj, potpomagao, odnosno snabdijevao hrvatsku vojsku, pa se naknadno uspostavilo da je to činjeno po 5-10 puta većim cijenama nego što je ta roba. To se još zove ratno profiterstvo. Tako bi se trebalo zvati, da gospodin Jambo sam nije rekao da taj novac nije uzimao za sebe nego za one u cijelom lancu da bi on uopće postao dobavljač. A međutim, nikad niko ga nije pozvao i saslušao kome je on to morao nositi novac. Znate, on je pričao tada, on vam sve kaže, odete u kafić gdje je on, bar u ono vrijeme, ne znam kako sad stvari stoje nakon poraza na izborima, malo se povukao, ali on bi sve to ispričao. On je rekao da nikad u MORH, gdje kao njegov glavni kupac, nije ušao sa rukama da je otvorio kvaku, nego uvijek je probijao nogama, a da u dvije ruke i u zubima je nosio pršut. Eto, tako je on to pričao. Ne? Dobro, gospodine Kovačeviću, Mesić se vraća u politiku. Bili ste pravni ekspert hrvatski u Hagu. Još sam. Još ste uvijek. Da. Nažalost, jer još se sudi našim Hrvatima. Da, nije gotovo, iz Bosne i Hercegovine. Pravika, koliko je zapravo pojačanje Stipe Mesić u redovima Milanovićeve narodne koalicije, a koliko mu to može biti uteg? Jer kad sad, ako će išta mobilizirati HDZ-ovce i hrvatsku desnicu, to je onda aktivacija Stipe Mesića. Pazite, Mesić ide na izbore sa Milanovićem. Pa sad će svi ovi što su posvađani od centra na desno opet biti zajedno jer idu protiv Mesića sigurno. Još bit će najbolje ako ga predstavlja da je to mladi lav SDP-a. Nova snaga. To će i vjerovat sigurno. Sjajno ste to, evo, nešto slično ste napisali za HSS. Mislim da ste na Facebooku, koje je meni bio blokirat jedan dana, rekli vjera u Boga i partijska sloga. Jer znamo da je izvorni Radićev slogan za Hrvatsku seljačku stranku vjera u Boga i seljačka sloga, ali budući sad je tu partijsko seljačka sloga, onda će morati i tome prilagoditi, pa sam rekao možda i prilagode taj svoj slogan vjera u Boga i partijsko seljačka sloga. Dobro. I evo, na kraju imamo obveze prema našim kolegama. Mi nismo u navodnim znacima rovarili samo kada je Radman bio na Prisavlju. Moramo sad malo kritizirati i Sinišu Kovačića. Opomena pred otkaz Vedranu Kukavici prvo,
Danas nešto novo, dakle opet je na udaru Helena Krmpotić, zbog toga je htjela napraviti, čini mi se, emisiju o Snježani Abdulrahmanović. Tako. Pa zar je moguće da čovjek koji je došao na mjesto Gorana Radmana, zahvaljujući borbi za istinu svih ovih ljudi, sada on proganja te iste ljude? Da ne govorimo da evo Hloverka Novak-Srzić već danima od suda čeka da zapravo rješenje o svom slučaju, trebalo je biti u svibnju donijeto, međutim evo pravosuđe valjda čeka da se promeni vlast pa da se vrati Radman pa da onda mogu do kraja torpedirati legendarnu Novak Srzić. Jako je žalosno da dobre vijesti na televiziji ne donose ljudi koji su odgovorni za poslovanje televizije, nego donose ih hrvatski sudovi u zadnje vrijeme. Dakle, ne samo osobe koje ste spomenuli, evo i Silvija Žužul je prije par dana županijski sud joj vratio na posao i tako dalje. Dakle, sve ono što je nepravedno dobilo otkaz i potjeranost televizije, moraju vraćati sudovi, a novo rukovodstvo nažalost nije pokazalo nekakvu pojačanu želju i volju da to sanira. Što se tiče slučaja gospođe pokojne Abdulrahmanović, kojeg smo također apsolvirali ovdje u vašoj emisiji, dakle to je gospođa koja je radila u kafiću na Prisavlju, jedno vrijeme nekad davno je bila zaposlenica, ali kako je to otišlo outsourcing, radila je za druge firme koje su se mijenjale, ona je cijelo vrijeme ostajala. Naime, to je sve povezano uz drugu moju kaznenu prijavu, dakle gdje su povezano nekoliko uprava uzastopnih, ali u to je umješana i Radmana uprava i prethodna uprava, nažalost u to je umješana i sadašnja uprava, postoji osoba dakle koja je odgovorna za to što se ugostiteljski objekti na televiziji iznajmljuju za 20 umjesto za 70 tisuća kuna. Razlika je 50 tisuća kuna, a po terminologiji od Vladimira Zagorca za vrijeme rata trgovina lovom, gdje je bila šifra jednog od računa, pola pije, pola šarcu daje, znači da neko nešto stavlja u džep i dan danas. I zato je emisija ta o gospođi Abdulrahmanović, koja bi trebala pomoć njenoj djeci koji su ostali nezbrinuti i njena sestra je dobila otkaz kao konobarica na tom poslu, otvorila bi rane za neke ljude koji su još tamo. Dakle, televizija danas trpi ljude koji zapravo oštećuju i ovog časa i ovog trenutka javni medijski servis. To je sramota. Dakle, ni ovo vodstvo nije položilo. Što se mene tiče, trebalo bi past, već je trebalo past. Ne zaslužuje uopće da bude reći, gledajte, dok mi god počnemo tolerirati da će neko davati političke otkaze, što se ovdje dokazuje, a na sudu je utvrđeno da je to nezakonit otkaz, dok god televizija, sadašnje vodstvo, ne traži regresnom službom naknadu štete, što će morati platiti tome zaposleniku koji je nezakonito dobio otkaz i da Radman i ekipa tako je naknade iz svog džepa. Oni moraju regresnom naknaditi svoga džepa. Da. I onda će mi napraviti reda ovaj. I lupiti ih po žetu. Tako, odlično. Dobro, zaključak. Bravo. Za kraj. Gospodo, proletilo nam je vrijeme. Sjajna bujica. Hvala vam na gostovanju. I vama, gospodine Rajković, i vama, gospodine Kovačić. Hvala vama. Draga gledateljice, poštovani gledatelji, Hrvatice i Hrvati, sa zadovoljstvom nam je danas evo Dražen Rajković otkrio da je Silvija Žužul, koja je dobila otkaz zbog toga jer voli slušati Thompsona, vraćena odlukom Županijskog suda na Prisavlje. Eto, nadam se da će sad početi puštati Thompsonove spotove na HTV-u, to bi bilo u redu, to bi bilo onako narodski i ljudi koji plaćaju pretplatu to su zaslužili. Vidimo se u petak u 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.
od kad si otišla. Pijem, kockam, tonem u dugovima. Lagali su ti sve o meni, ljudi su krivi, prokleti bili iz mojih ruku.